koje je jučer objavljeno, doduše ne mojom voljom, da su moji motivi dosta poznati. Ono što mogu reći i što bih htio reći, da mislim da je povijesna epizoda Socijaldemokratske partije završena. I, nažalost, ta stranka ne može više ponuditi nijedno rješenje za nijedan društveni problem u Hrvatskoj, zato što je izgubljena u borbi za fotelje jednog malog dijela vodstva te stranke. Ono što želim i zašto sam zapravo danas stao ovdje pred vas je reći građanima da želim opravdati mandat koji su mi povjerili. Želim biti jedan od onih ljudi koji Hrvatskoj mogu donijeti promjenu, a samim time i nadu u budućnosti. Mislim da pred mojom generacijom stoji jedan izazov. I taj izazov se odnosi na činjenicu da je jedan veliki dio Hrvatske, čini mi se, upao u jedno stanje apatije. I postoji realna opasnost da se toj apatiji zaista i prepustimo. A ako je se prepustimo, za 10 ili za 15 godina opet će se pojaviti nekakav Andrej Plenković i nekakav HDZ koji će nesmetano pljačkati, koji će moći širiti nepravdu i korupciju u ovoj zemlji.